Mjesne zajednice mogu biti i jesu pokretači promjena u lokalnoj samoupravi i šire, tvrde u Livanjskom centru za građansku suradnju, kao i to da je gotovo polovica mjesnih zajednica neaktivna, te da im ni općine ne posvećuju dovoljno pozornosti. Imamo taj neki, možemo reći, čak polumaćehinski odnos lokalnih uprava, odnosno samih općina prema mjesnim zajednicama, tako da su ljudi obeshrabljeni. Mislim da uz naše projekte, na kraju krajeva i putem samih medija, možemo ih ohrabriti i pokazati svijetle primjere da se može uraditi puno toga i da se može doprinijeti boljem životu. Pojedine mjesne zajednice pokazale su kako svojim projektima i aplikacijama mogu biti uvoznici kapitala u općinu. Sa samo 50 stanovnika, Podbila iz Posušja za projekte očuvanja kulturne baštine i infrastrukture uspjela je osigurati 400.000 maraka. Moram reći da smo oko 90% sredstava povukli iz državnih ministarstava, fondacija i tako. Sami smo radili naše projekte, sami smo plaćali projekte, tu nam lokalna naša zajednica općina nije ništa pomogla. Infrastrukturni projekti bili su i preokupacija mještana Izbičnog kod Širokog Brijega. Radi se svakako o nekih 250.000 maraka mjereno, dakle, projektima koje smo, novcima i sredstvima koje smo dobili kroz razno razne natječaje. Zahvaljujući mjesnim zajednicama u Županiji 10 i Zapadno-Hercegovačkoj u protekle 3 godine realizirani su projekti u vrijednosti od oko 4,7 milijuna maraka.